Glava 27. Tada dođuše kćeri Salfada, sina Hefera, sina Galada, sina Mahira, sina Manasijina, od plemena Manasije sina Josipova, a imena im bjehu Mala, Noja, Hegla, Melha i Tersa. I stadoše pred Mojsija i pred Eleazara svećenika i pred knezove i sav zbor na vratima šatora od sastanka i rekoše: Otac naš umrije u pustinji, ali ne bješe u društvu s onima koji se pobuniše na Gospoda u buni Korejevoj, nego umrije od grijeha svojega, a ne ostavi sinova. Zašto da se istrijebi ime oca našega iz porodice njegove zato što nije imao sina? Daj nam nasljedstvo među braćom oca našega. I iznese Mojsije stvar njihovu pred Gospoda, a Gospod reče Mojsiju govoreći: Pravo govore kćeri Salfadove, podaj im pravo da imaju nasljedstvo među braćom oca svojega i prenesi nasljedstvo oca njihova na njih. A sinovima Izraelovim kaži i reci: Kad ko umre, a nema sina, onda prenesite nasljedstvo njegovo na kćer njegovu. Ako li ni kćeri nema, onda podajte nasljedstvo njegovo braći njegovoj. Ako li ni braće nema, onda podajte nasljedstvo njegovo braći oca njegova. Ako li nema ni braće očine, onda podajte nasljedstvo njegovo onome komu je najbliži u rodu njegovu i neka je njegovo. I to neka bude sinovima Izraelovim zakon za suđenje kako zapovjedi Gospod Mojsiju. Još reče Gospod Mojsiju: Iziđi na goru ovu Abarimsku i vidi zemlju koju sam dao sinovima Izraelovim. I kad je vidiš, pribraćeš se k rodu svojemu i ti kao što se pribrao Aron, brat tvoj. Jer ne poslušaste riječi moje u pustinji sinu u svađi narodnoj, kad je trebalo da me proslavite na vodi pred očima njihovim. To je voda od svađe u Kadesu u pustinji sinu. I reče Mojsije Gospodu govoreći: Gospode Bože duhovima i svakom tijelu, postavi čovjeka nad ovim zborom, koji će izlaziti pred njima i koji će dolaziti pred njim, koji će ih izvoditi i opet dovoditi, da ne bi bio zbor gospodnji kao ovce koje nemaju pastira. A Gospod reče Mojsiju: Uzmi k sebi Jozuu, sina Nunova, čovjeka u kom je duh moj, i metni ruku svoju na nj. I izvedi ga pred Eleazara svećenika i pred sav zbor i podaj mu zapovijesti pred njima. I podaj mu od slave svoje da ga sluša sav zbor sinova Izraelovih. I neka staje pred Eleazara svećenika da ga pita za sud Urim pred Gospodom. Po zapovijesti njegovoj neka polaze i po zapovijesti njegovoj neka dolaze on i svi sinovi Izraelovi i s njim i sav zbor. I učini Mojsije kako mu zapovjedi Gospod. I uzev Jozuu, postavi ga pred Eleazara svećenika i pred sav zbor. I metnu ruke svoje na nj i dade mu zapovijesti kako bješe zapovjedio Gospod preko Mojsija.